Izmjenama zakona o registru birača omogućeno je da osobe lišene poslovne sposobnosti iskoriste svoje glasačko pravo, što je dio njih učinio već na izborima za Europarlament. No ostalo je još dosta nepoznanica, pa se skupom u Centru za inkluzivnu podršku pokušao riješiti njihov veći dio. Sad svi oni imaju pravo glasa, udruga za samozastupanje uz podršku GONG-a, platforme 112 i mnogih drugih organizacija civilnog društva se godinama u stvari negdje zalagala i zagovarala za takvu promjenu koja bi negdje barem malo približila prava iz konvencije o pravima osoba s invaliditetom ovim osobama s intelektualnim teškoćama. Tako da smo zbilja zadovoljni. Udruga za samozastupanje djeluje već duže vremena. U Slavonskom Brodu je samozastupanje aktivno od prvih dana. Mreža samozastupnika koju smo mi negdje onako kao udruga za samozastupanje počeli negdje osnivati u Hrvatskoj. Pa Brođani u stvari su jedni od prvih koji su bili članovi. Oni su već redovno svake godine na našim redovnim nacionalnim konferencijama samozastupnika. Te su više puta i nastupili na njima, tako da zbilja onako, to je jedna vrijedna grupa koja dobro radi, a evo od ove godine su i u novom prostoru koja im daje puno, puno više mogućnosti za dobar i kvalitetan rad. Naša zemlja je jedna od rijetkih koja ima uređeni sustav koji omogućuje glasovanje za osobe s poteškoćama, što nam služi za čast. Lijepo je to znati, no sa projektom treba nastaviti. Iste radionice održat će se u još 13 gradova u Hrvatskoj u kojim postoji mreža samozastupnika Hrvatske, dakle kao sa brodskim samozastupnicima surađujemo sa još 12 drugih organizacija ili grupa samozastupnika širom cijele Hrvatske, od Ploča pa do Vinkovaca, Osijeka, Broda, naravno tu su Čakovec, Koprivnica. I za kraj jedna poruka iz Centra za inkluziju. I mi